Pozdrav prijatelji. Krumpir je važna prehrambena namirnica. On je bogat vitaminom C i mineralima, a obilje važnih tvari nalazi se u kori krumpira. Sirovi krumpir se koristi kao prirodni lijek protiv bolova. Od njega se radi oblog protiv bolova u kostima, križobolje, upale mišića i uganuća. Za oblog kod bolova vam treba nekoliko sirovih krumpira i jedna jušna žlica meda. Operite i obrišite krumpir sa korom. Zatim ga naribajte. Dodajte med, te sve dobro izmiješajte i spremno je za korištenje. Stavite kao oblog na bolno mjesto. Držite oko pola sata. Zatim isperite mlakom vodom. Ponavljajte nekoliko puta na dan ili prema potrebi.